Noćne smjene smo završili brojanje za doboj. Trenutno smo krenuli brojim u Zvornik. Očekujemo da danas u toku prve i druge smjene završimo Zvornik i nakon toga prelazimo sa brojanjem Prijedora. Znači, generalno mi činjenice utvrđujemo, prosljeđujemo kontrolu rezultata, a kontrola rezultata podnosi izvještaj Centralnoj izbornoj komisiji, nisam trenutno upoznat sa tim izvještajem. Ono kad se počelo brojati, prvi dan, četvrtak, iz Centralne izborne komisije, Centra za brojanje, su rekli da će nam nakon 3-4 dana ili 5, kad vide kako to ide, moći dati neku procenu kada će sve ovo biti gotovo. Jel imate tu procenu? Mi generalno i dalje idemo prema planu da u roku od 20 dana nakon izbora utvrde se rezultati. U ovim, prema postojećem tempu, očekujemo da ćemo da završimo svoj dio posla, zato jer ove opštine koje radimo imaju najveći broj birača, tako da je dosta materijala tu obrađeno. Plan je da završimo u roku od 20 dana i da angažujemo, ako je potrebno, i dodatne kapacitete da stignemo taj plan. A jel možete govoriti o nekom procentu, evo bilo je 2239 biračkih mjesta, koliko, koji procenat je obrađeno? Do jutros je znači 555 biračkih mjesta obrađeno, znači ostalo je sad, znači Zvornik se je u toku, radi se, znači u pauzama do kraja smjene mi radimo i našu poštu, tako da rezultati za glasanje putem pošte se paralelno pojavljuju na web stranci validirani. Pa generalno jesmo zadovoljni tempom prebrojavanja, samo što je već 14. dan u kontinuitetu rada, tako da može doći malo i do zamora osoblja, ali idemo generalno. Je li ima ništa što nam možete reći za dovoj u kontekstu činjenice da onaj prvi dan niko ni iz Centra za brojanje ni iz Centralne izborne komisije općenito nije mogao govoriti vezano za dovoj, rekli su kada otvorimo vreće, vidjet ćemo kako je stanje, jer zaista te vreće nedostaju. Za određeni broj biračkih mjesta, ne znam tačnu informaciju, pošto nisam bio na smjeni, bilo je da je pomiješano da sa više različitih nivoa se je nalazilo u jednoj vreći neiskorišteni materijal. Tek poslije izvještaja kontrole rezultata znači se detaljna i tačna informacija.